a ne bi bilo drži dirigiranog zapošljavanja kad bi imali drugačiji izborni zakon koji bi značio sankcije za neizlaženje na izbore. Ovako glasuju samo stranačke infrastrukture i njihove obitelji. Na izlaznost od 30% IDS sa svojim koalicijonim partnerima, ne više sam, može dobiti izbore. Zašto? Jer od 1993. na ovamo oko 4000 ljudi radi u lokalnoj samoupravi komunalnim poduzećima, odnosno povezanim društvima. 4000. Dovoljno je da glasaju njihove obitelji. Na izlaznosti od 55%, 60% gotovo trenutno ova struktura, ova struktura gubi vlast Istarska županija ima više odjela nego država ministarstava, a mogli bi uštedjeti do 90 milijuna kuna godišnje. Umjesto toga po političkoj liniji zapošljavaju po općinama, gradovima, komunalnim tvrtkama i turističkim zajednicama. Na taj način postaju, kaže Kain, socijalno izgubljeni. U najgoroj situaciji su žene bez alimentacije, alimentacije s malom djecom i mali gospodarstvenici koja je to socijalna usjetljivost kada, na primjer, grad Pula za osvjetljavanje za Božić, odnosno Novu godinu sa tim novim lampicama izdvaja milion i osamsto tisuća kuna. Oni ovdje vraćaju nekome dug. Nekoliko desetaka istrana teže je od 2 milijuna eura, a dotok su došli pretvaranjem javnog u privatno. No o tome mi neće dostaviti podatke pod izlikom bolovanja ili odlaska u mirovinu, kaže Kain. Oni koji su ogrezli o kriminal nastavlja moraju odstupiti, a nezakonitu stečevinu vratiti.